naizgled što vi ne možete dočarati, ovo je prije kad bija incident, gdje se vide tragovi izlijevanja preko Oborinskog kanala. Sa broda vi ne možete doživiti ovu visinu. Tek kad bacimo čovjeka unutra i tako dalje, vidite koliko to. S razlogom je rađen ovakvi ispust, s razlogom je napravljen gore ozračni. Vi vidite ovo i ne vidite ništa više. To je u nekoj rupi na 420 metara gdje vi se... Dobro. A ne, onda on mi upao, jebi ga odmah. Ovo to je strahopoštovanje svima koji su uključeni. Jako. Pregledali smo sve naše kanalizacijske crpne stanice i kako bismo se uvjerili da će ova sezona proteći baš onako kako treba, bez incidenata. Nakon tih radova u hidrotehničkom tunelu, te nakon radova na dijelu podmorskog ispusta na dubini 60 metara, gdje smo zamijenili jedan dio cjevovoda, gdje smo otvorili segment cjevovoda, napravili ispiranje toga cjevovoda, kasnije sve to vratili. Praktički dobili smo jednu sigurnost da ćemo idućih sigurno nekoliko godina imati normalno i održavanje, normalni pristup i normalnu funkciju podmorskog ispusta i hidrotehničkog tunela. Preko 4/5 odvodnje grada Dubrovnika slijeva se na ovu stranu. Prema tome, neminovno je, zbog lošeg izvedbe ovog starog dotrajalog kanala, za ono doba bio odličan, isključivo se treba napraviti hidrotehnički tunel na način da po cijelo svojoj dužini ispod petke je dostupan specijalnim vozilima za detekciju problema.